Nije zahvala, nije
spojila se. Ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim,
i zasa ponoviti čim vas ne pokobi. Braće i sestre, veličina ljubavi mjeri se veličinom žrtve. Ne mjeri se vjeri riječima, velikim govorima. Veličina ljubavi se ne mjeri čak i boljicima ili sitnim stvarima. Veličina ljubavi se mjeri konkretnim djelom, požrtvovnošću i sebe dalje. Tako će za ljubav prema domovini Vjekoslav Klarić kazati. Jednaka prolivene krvi za domovinu vrijedi više nego čitavo more ili najduša kiša rodoljubnih govora. Žalostno je to da već 20 dana naši branitelji, među kojima veliki broj invalida, moraju prosvjedovati protiv stava ove vlade prema njima. Dok je u Americi veteran rata svetinja, u Hrvatskoj i među Hrvatima ima i oni koji buši i okreću glavu od branitelja. Nije bit problema u nebrizi vlade za pojedine branitelje, njihovim materijalnim pravima, nego o stavu vlade i pojedinca prema Domovinskom ratu, odnosu žrtve i agresije. Nažalost, to moram spomenuti, na tom prosvjedu je preminula i hrvatska braniteljica Nevenka Topalušić, heroj Domovinskog rata, koja je otišla u rat braniti hrvatske svetinje sa svojim mužem i najstarijim sinom. O Oluji je našla ranjenog sina. Da je zaista heroj, svjedoči njezin suborac Hrvoje Grof, kada kaže: strašno teška akcija, ali ona kao da nije mala. Oko nje smrt, ranjeni, a ona trči i pomaže. Pod krišom, kišom granata i metaka krenula je pomoći pokojnom Anki Petrušiću, koji je bio još toliko svjestan da svaki kako će njena pobiliti piće. Ante izvadi pištol i zapetio. Međutim, Nena je krenula i dobila 4 snajperska metka. To je ljubav. Prava istinska ljubav. A ministar branitelja Bijesa, možda je netko u očaju i uzviknuo, ubij ga, što nije lijepo. Prekjučer kaže: džabe ste išli u crtu 30 godina i mlatili se po rodanju. Zamislite, braće i sestre, mlatili se po rodanju. Ko se to mlati po rodanju? Tako i dalje. Očevi, majke, braćo i sestre, rodbino i prijatelji naših heroja, ljubav i zahvalnost niti će, niti nas smiju nikada napustiti. Vječni smo dužnici, kako preminuli, tako na poseban način poginuli hrvatski branitelji. Rodili ste, živjeli ste s ljudima koji su živjeli ljubav prema svom narodu i ljubav uopće na najizvrsniji način. Nema stiha
govoriti s ovog mjesta. Srce plače, a ponekad suza krize iz obraza. Ali ovo prije svega je slavno. Nikada dovoljno iskazane i upjevane ljubavica koje joj Isus reče. Nema veće ljubavi od ove da netko u svoj život položi za svoje prijatelje. A to je to. Dakle, ne postoji veća. To je ta velika veličanstvena ljubav. Dragi očevi i majke, draga braćo i sestre, drage supruge i draga djeca, draga rodbina, ponosni smo ne samo na naše branje, ponosni smo i na vaše obitelji u kojima su zabojeni i odvojeni ljubav prema svima nama i našoj najveće svetinje na ovoj zemlji, domovini Hrvatskoj. Amen. A sada ćemo se svi zajedno pomoliti. Oče nebeski, daj da naši državnici imaju više sluha za potrebe svoga naroda, a osobito za potrebe onih koji su se žrtvovali kako bi mi danas živjeli u slobodi. Molimo te. Gospodine, naša je domovina kroz mnoge godine proživljavala teška stradanja. Daj da po proživljene žrtvi kao pšenično zrno donosi obilan rod. Molimo te. Gospodine, daj da se uvijek s ponosom i zahvalnošću sjećamo naših branitelja te da se njihova žrtva nikada ne zaboravi. Molimo te. Pomozi i obravi, Gospodine, obitelji koji su ostale bez svojih najbližih. Ti im budeš štit i utjeha u teškim trenucima. Molimo te. Gospodine Isuse, ponizno te molimo za naše branitelje koji su svoju krv prolili za našu domovinu. Nagradi ih životom u vječnom nebeskom kraljevstvu. Molimo te. Samo jedan kruh.
Ali si nas ukupio srću svoga sina, da nas iz groba digneš u slavu sve sluče. Stoga smo Otcu Manđela i Sveti, tebi pjevamo pohvalnu pjesmu. Thank you.
svojim apostolima. Mir vam ostavljam, mir vam svi dajem. Molimo ne da naše vjerike, nego vjeru sve crkve. Daruj mi jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ vijek i vijek ova. Mi, Gospodi, bio vlada sama. Pružimo ruku kao znak Kristova mira jedinstva. Sabine,
Gospodine, daj na naše ponizne molbe, pomognu našoj braći, hrvatskim braniteljima, očisti ga ovom istom žrtvom po svih grijeh, daj im vječno spasenje u nebu. O Kristu, Gospodinu našem. Amen. Sada sve neka je Bog pozvao i ovako na domovini. Prozvat ću i ja ovdje imenom i prezimenom sa brigadom ili mjesto gdje je poginuo, žgranite, vidimo je u novo i kako prozovem ime i prezime, ako krenite vi, ako vas se to odnosi, dakle, rodbine, žena, dijete, rodbina, prijatelj, doći po svijeću jer će vam biti uključena svijeća koju ćete ponijeti svojoj kući. Na spomen, moje blagdan, svetu misu, ovdje u našoj župi Svetog Andrije, rijeka je to župa u Hrvatskoj. Ja sve sve branitelje i poginule i preminule, svi se sjeti i prikažu zajedno sa njihovim najdražim svetom Kristom. Rijetko, rijetka, ne znam, ima i tijem. Ja ću se prozvat, pa vi krenite, a cure sa jedne strane, momci će vam gledat svijeću u blizu. Čitat ću dva imena, zato da se spremite vi, ovo drugo ime, da ne prešto da čitam. Mladen Škalic, četvrta gardijska brigada, a Andra Hraničević je spremio. Mladen Škalic, četvrta gardijska brigada. Ante Mato Franić,
Ivan Radić, 114. brigada. Miljenko Radman Livaja, 4. gardijska brigada. Josom Mušura, civilna zaštita Vukova. Jure Kalatić, poginuo u trajektu Vladimir Nazir. Luka Grujić, Vukovarska brigada. Ante Čivić Lunić, 113. brigada. Ivica Stipišić, 4. gardijska brigada. Vladimir Šimunđa, 4. gardijska brigada. Ivica Ujević, 40. inženjerijska bojna. Petar Čuk, 4. gardijska brigada. Thank you.
za naše branitelje. Zahvaljujem se na momcima i crama koji su ovdje čitalo vrijeme stajali. Oni su svjesni da to dio koji su mogli doprinijeti srca im se da pogledaju. Velikodušno se od vas zvali svima vama, draga braća i sestre, osim rodbine koji ste došli ovdje slaviti Boga, slaviti od ljubav veliku i zahvaliti Bogu na daru koji je prekrasni ljudi, naše braće koji su žrtvovali za našu domovinu Hrvatsku. Komplet cijet su moći ćete jedan dana zahvaljujući našem Fiću koji je prosikavao i snimao sa svojom suprugom. Moći ćete vidjeti našu web stranicu kompletnu svetu misiju koja je večerašnja svetlost. Za tjedan dana na našoj stranici će da se provjeriti. Kompletnu svetu. To neka ostane, ne postane na YouTube, ne postane zabilježeno. To neka je kolega pogleda ministra branitelja, neka je ministra. I svi oni